te projektne dokumentacije iznosi 357 tisuća kuna. Dakle, to je pokriveno od strane HBOR-a i tu smo, ajmo reći, ušli na mala vrata u cijeli ovaj projekt. Ja ću vam samo reći jednu stvar. HBOR ima trenutačno najbolje uvjete na tržištu i zato je bila prava pomama za rasvjetom. To će vam biti kredit, još u ovom trenutku ne znam, ali mogu vam reći da će biti kamata 0,5% i prema dolje. Dakle, 0,5% i prema dolje. Mislim da to stvarno su uvjeti praktički koje je jednostavno stvarno velika pomama za njima. Prije toga, dakle, najavit ću da grad bila planira modernizirati javnu rasvjetu, dakle, cjelokupnog grada. Naime, radi se o projektu iz područja unapređenja energetske učinkovitosti pod nazivom modernizacije sustava javne rasvjete u gradu Bjelovaru. Rekao sam i prije, 4000 komada svjetiljki bismo išli u potpunosti zamijeniti. Grad Bjelovar, dakle, namjerava modernizirati svoju javnu rasvjetu primjenom najučinkovitijih LED rasvjetnih tijela. Zašto nam se sad učinilo da je ovo prikladno vrijeme? Zato što su prvo iskreno nismo tad znali kad smo krenuli ovu priču da će biti ovako teška energetska situacija. Međutim, mi smo htjeli krenuti tu priču upravo zato što se ponudila vrlo, vrlo jeftina opcija, dakle 0,5% krediti i manji. Izbjegavali smo ESCO modele, znate što su ESCO modeli, nismo bili baš za njih sve ove godine i upravo zato smo čekali neki bolji model i pojavio se upravo ovaj model sa HBOR-om. Ja ću vam sad reći malo oko brojki. Dakle, kad smo krenuli ovaj projekt, cijena struje, sad ću se ovako probati figurativno izraziti, je bila 1 nečega. Danas je cijena struje 3 zarez nešto nečega. Dakle, 3 zarez nekoliko puta skuplja. Ajmo reći da je to 3,5 puta skuplja. Mi smo preko ovog projekta, po jučerašnjim, odnosno po prošlogodišnjim cijenama smo radili projekt, dakle po prošlogodišnjim cijenama, mi bismo investiciju pod ovim uvjetima 0,5% kamate vratili za 9 godina. Dakle, za 9 godina. Po današnjim cijenama mi ćemo investiciju vratiti, dakle, za manje od 3 godine. E sad, mi imamo samo jednu veliku sreću, da grad Bjelovar ima potpisan ugovor sa HEP-om po prošlogodišnjim cijenama. I taj ugovor je na snazi, ja vjerujem, do kraja godine, ako se ne varam. Nešto možda malo više. Dakle, mi imamo samo jako veliku sreću. Mi otprilike na godišnjoj razini trošimo između 2,5 i 3 milijuna kuna na rasvjetu. Mi bismo ovime uštedili negdje preko milijun kuna godišnje, ako se ne varam. To ćete vidjeti taj dio detaljnije. Dakle, milijun kuna. Ali govorimo o milijun kuna na osnovu prošlogodišnjih cijena. Dakle, mi bismo po današnjim cijenama štedili 3 milijuna kuna godišnje, što bi značilo da bismo mi kompletnu investiciju vratili po današnjim cijenama, dakle, za 3 godine. E sad, mi ne znamo koliko će trajati ovo ludost, ova 3,5-4 puta skuplja cijena. Ona može trajati još 6 mjeseci, može trajati još godinu dana. Ona sigurno neće biti 4 u budućnosti, ali nikad više neće biti ni 1. Razumijete? Znači, ona će se tu negdje naći. U svakom slučaju... Poanta cijele priče je ovo što je gospodin načelnik rekao. Dakle, ide se, ukupno je u gradu Bjelovaru 6300 rasvjetnih tijela. Energetski pregled smo napravili za svih 6380 rasvjetnih tijela. A idemo ovog trenutka, glavne projekte radimo i zamjenu za 4000 rasvjetnih tijela grada Bjelovara. Ide se na zamjenu na postojećih rasvjetnih tijela sa LED tehnologijom i ono što je važno da sad prema rezultatima koje smo dobili u projektu, danas su recimo na području grada Bjelovara prosječne snage pojedinih svjetiljki, dakle prosječna snaga je negdje oko 120 W jedne svjetiljke. Mi smo sad dobili, to je tih ušteda od 66%, mi smo dobili prosječnu snagu sada 46 W LED rasvjete, dakle to je ušteda od 66%. Tu još nisu uračunate uštede koje ćete dobiti, gdje ćemo dogovoriti između ostalog, osim zamjene rasvjete, mi ćemo imati jedan sustav, ja bih rekao, modernog i energetski učinkovitog upravljanja javnom rasvjetom, gdje će se ostvariti još dodatne uštede na ovih 66%, to će također biti projektom obrađeno. I ono što je važno reći, da ćete sa tim smanjenjem snage na pojedinih rasvjetnih tijela, da ćete dobiti ne samo
dakle, ne samo rješenja koja su u skladu sa zakonom o svjetlotehničkom onečišćenju, nego i rješenja koja su u skladu sa normom, jer ovog trenutka u gradu Bjelovaru, kad su inženjeri naši radili na terenu, utvrdili su na puno mjesta da faktički postojeća rasvjeta ne zadovoljava normu. Ova rasvjeta koja će sad biti napravljena zadovoljava normu, znači vi ćete dobiti na nekim mjestima i veći broj lampi, a dobit ćete u konačnici uštedu zbog toga što će te lampe osigurati one svjetlotehničke uvjete koje se prema normi moraju osigurati. 11 miliona i 200 tisuća kuna i ja ne bi ništa više dodao, gradonačelnik je sve lijepo rekao, mi smo dužni prema HABOR-u i da prema zakonskoj regulativi uštedu prikazati na bazi onih cijena koje ste vi imali u zadnjih godinu dana, a to su te neke umanjene cijene i uštede koje se ostvaruju ovim projektom su tih nekih 1 milijon i 100 tisuća kuna godišnje. Kad se računa sadašnja, kad da svedemo te uštedu na sadašnju cijenu koja je tri puta veća, znači da su uštede upravo to što je gradonačelnik rekao preko 3 milijuna kuna.